Draga braće i sestre, liturgija današnjeg dana, posljednje prvo čitanje, više nego prigodno za današnji dan i za život. Pavao i Barnaba navještaju silna Božja djela, jer mnoštvo je to prisutno koje uznemiruje onda neke druge duhove. Slično će se dogoditi i danas, ovo mnoštvo koje će slaviti život, biti radosno i slati jedne lijepe poruke života, njegovog dostojanstva, koje je u skladu sa znanošću, koje jasno govori kad počinje ljudski život začećem, i to mnoštvo koje će navještati radost i istinu, kako onu znanstvenu, tako i vjersku, uznemirit će možda neke druge duhove i izazvati, nažalost, možda i mržnju. Ali na nama je da molimo za te ljude, da im se opremo upravo u ljubavi, blagosti i da na mržnju uzvratimo s osmijehom. I nikad ne znamo kad će neko možda od njih otvoriti svoje srce ljubavi Božoj, pa promijeniti. Bit promijenjen. Neće sam sebe promijeniti, nego će ga promijeniti ljubav koja će ga ganuti. Ili kad će neko početi upotrebljavati razum malo više, pa i razumski spoznati možda neke stvari. Mi molimo na to nakon. Nije do nas kad će se to dogoditi u nečijem srcu, to mi ne znamo. Naše je da mi stvarno sa srcem u dobroj nakani činimo to što činimo. I ne činimo da bismo provocirali, nego činimo da bismo štitili ljudski život i slali poruku o njegove vrijednosti i važnosti. Nažalost, evo neki ljudi koji se možda i opiru toj kulturi života u ime nekih ideologija, u isto vrijeme će veličati nekad i majku Tereziju iz Kalkute i slično. I bio je primjer ovdje u Rijeci, baš su ljudi, određeni ljudi su veličali, pjevali hvalospjeve majci Tereziji, a u isto vrijeme nisu za ljudski život. Ako je iko bio, ona je bila za ljudski život. Ona bi bila prva u hodu za život. Da je sada ovdje u Hrvatskoj, bila bi prva. Ivan Pavao II i toliki sveci. Ali bit će nas. Koliko god nas bude, Bogu hvala, tu smo, idemo hrabro, s osmijehom, s ljubavlju i molimo za one koji to neće razumjeti. A to da se oni koji čine dobro prikazuju u ružnome svjetlu, to nije ništa novo. Naš gospodin Isus Krist prvi je koji je to u jednoj punini doživio i na sebe uzeo. On koji je potpuno pravedan, skroz su ga izokrenuli i prikazali kao nekoga negativca i zločinca. A mi se onda nekad žalimo, joj, kako neko nas tako krivo tumači, prikazuje, a mi želimo dobro, pa nas to boli, pa... Gledamo Isusa. Ako je On to uzeo na sebe, možemo mi ovo, što je puno manje od onoga što je On uzeo na sebe. I zato možemo samo hrabro ići s njime i čak se radovati kada nas poradi njega, ljudskog života, proganjanje. Ali važno je da možemo uzvratiti s molitvom prema tima koji nas proganjaju. Ali molimo da današnji dan bude blagoslovljen, miran, radostan i da nekome poradi razum i srce. Ja vjerujem da hoće. Neki dan mi reče jedan novinar Novoga lista, pa njemu se baš to ne sviđa. On je isto dio te politike, ali najrađe to ne bi tako pisao, jer je svjestan da se radi i o jednoj ideologiji i blaćenju crkve sustavno i ciljano s nekim drugim ciljevima. A on zapravo nema ništa protiv katoličke crkve. A svjestan, a i on je dio toga, evo. Tako i za ovo. Mnogi, pa možda dobini sebe, će vidjeti ljepotu hoda za život, ali opet neće imati hrabrosti se odvažiti, napraviti taj korak i prestati onda biti dionici neke druge ideologije koja sustavno želi ovo prikazati kao nešto nazadno, nešto ideološko u negativnom smislu, da ti tlačiš nekoga, tjeraš ga na nešto, dakle jedna velika laž, kleveta i nepoznavanje i nerazumijevanje situacije, ali u dubini srca, dakle, mnogi to ipak mogu drugačije shvatiti. Ako mi budemo snažnije molili, neko će lakše otvoriti svoje srce i ohrabriti se izaći iz toga ropstva kojega, pa zapravo sputava, niko nije radostan ko je zarobljen u sebi. Ja? Dobro, život
nerođenih, oni su, kako kažemo u ovome hodu, najugroženija manjina u našoj domovini. Pa i nisu možda manjina, ima ih jako puno, ali jesu ugroženi i trebaju našu zaštitu. Nedavno mi je baš došla slika nekako u srce, evo iz Evanđelja, kad Isus govori ono što učiniste jednom od ovih mojih najmanjih, meni učiniste, i baš mi je došla slika da su ti najmanji i nerođeni. I jesu li ste? I pitaće nas Gospodin što smo učinili za nerođene. Pa molimo ga da nam da milost da uistinu možemo činiti. Ustrajno, hrabro, s ljubavlju, postojano i njemu na slavu i na spasenje tih istih nerođenih života. Pa budimo slični Isusu, evo Isus je došao spasiti naš život, mi možemo sudjelovati u njegovom dijelu spasenja. Možemo ovdje fizički spasiti ljudski život koji bi bio abortiran prije rođenja, ne znam čeđa, nego rođenja u smislu, jeli, kraja prve faze ove životne pod srce majke, ali dakle spasiti taj život i možemo nekom pomoći da otvori srce Isusu koji spašava život u smislu vječnosti. Znači jedno i drugo možemo činiti Isusova djela, spašavati život. Nerođeni u ovome smislu, a općenito onda ljudi koji su rođeni spašavati da otvore svoje srce Gospodinu. Jer On nas koristi kao instrumente po kojima spašava druge duše. Uvijek ide Duh Sveti s jedne osobe na drugu. Od apostola pa do danas. I zato je svako od nas važan biti ta karika, biti otvoren Duhu Svetome koji onda može djelovati preko tebe i dotaknuti srce druge osobe. I to može čak biti i srce nekoga koji je neprijateljski nastrojen i koji ne razumije i ne poznaje niti crkvu, niti logiku kulture života, onda za život i slično, ali i on može biti obraćen preko nas ako je naše srce uistinu otvoreno i činit ćemo Božja djela. Kaže Isus, i veća djela ćete činiti. A da li ih činimo? Da li ih Bog čini preko nas ili ne čini dovoljno? Ne čini dovoljno ne jer On to ne može, nego jer mi nismo dovoljno otvoreni. Pa evo, molimo prije svega za sebe, za svoje obraćanje, da rastemo na putu obraćanja i da onda snažnije Bog po nama može u ovom svijetu djelovati i spašavati živote i u ovom smislu, dakle, nerođenoga života, ali jednako tako i otvoriti nekome srce za spasenje, da primi riječ spasenja, da primi živoga Boga u svoj život preko nas koji to svjedočimo da je On živ. Amen.